Pozdrav dragi moji ljudi, upravo gledate video iz Pandorfa gdje smo sradili u proputovanju za Beč. Prvi put se nalazimo u Austriji pa samim tim i u posjeti Pandorfu i Beču. Ovdje smo sradili da vidimo šta se može naći, kakve su cijene i ja sam sebi tražila zimsku jaknu koju sam kasnije i našla i iznenadilo me koliko je veliki popust bio u pitanju. Tako da ako planirate posjetu Pandorfu, preporučujem da posjetite radnim danom. To sam izostala da kažem jer smo se i u povratku navratili kada je bio vikend i kada je bila nevjerojatna gužva. Parkinzi su bili zaista puni i u nekim radnjama se na ulaz čekalo i u redovima. Izbor artikala je stvarno predivan, može se baš svašta naći. I uopšte nam se svidio cijeli koncept Pandorfa gdje mislim potrebno provesti nekoliko sati, ako ne i skoro čitav dan, jer je sam Pandorf prekrasan i ako nekad ovdje opet dođemo, što vjerujem da hoćemo, snimit ću vam malo bolje. Sad sam samo onako brzinski malo snimala jer sam najviše u stvari gledala šta tu sve ima. Što se tiče samog Pandorfa, lako ga je naći jer se nalazi nekih možda 40 km, ispravite me ako griješim, neposredno prije Beča i odmah je uz autoput, znači ne možete ga uopšte promašiti, tako da ukoliko planirate posjetu, mislim da je ovo prava stvar. Malo smo također gledali i kofere jer su naši već poprilično dotrajali. Kratko smo još prošetali i uputili se put Beča gdje ćemo ostati narednih 6 dana koje će nam zaista prekrasno proteći. Beč nas je oduševio, bio je više od očekivanog i radujem se povratku u ovaj grad. Upravo gledate u videu gdje ulazimo u Beč i gdje ćemo dalje da se smjestimo u naš smještaj koji je bio fenomenalan. U ovom videu vidjet ćete kratku room turu. Naš smještaj bio je na lokaciji Meidling, blizu željezničke stanice. Smještajem smo bili prezadovoljni, našli smo ga preko Bookinga. Čim smo se smjestili, pronašli smo odmah lokalni supermarket da bi se snabdjeli jer smo mi tipovi osoba koje vole da doručkuju u smještaju pa onda da krenu u istraživanje nekog mjesta. Naš smještaj bio je oko 4,5 km udaljen od centra grada, također oko 4,5 km bio je udaljen od Schönbrunna i Schönbrunn smo posjetili prvo. Snimala sam vam i pustit ću vam u nekom od sljedećih videa, mjesto nas je oduševilo. Više fotografija kao i mnoge storije možete naći na mom Instagramu Mirela ovdje, tako da možete malo bolje pogledati sve ukoliko nekoga zanima. Ovdje sam snimila jednu policu s našim proizvodima koji su me iznenadili cjenovno jer su cijene zaista bile visoke, ali evo htjela sam da zabilježim. Što se tiče našeg smještaja, također mu je prednost bila zato što je, vidite, u dvorištu bilo nekoliko parking mjesta, tako da o automobilu nismo brinuli. Evo me upravo ulazim u smještaj i prikazujem vam jedan dugački hodnik u kome se nalazi ormar s desne strane i kuhinjica koja je bila kompletno opremljena. Također sa lijeve strane nalazi se odvojeno toalet, a druga vrata lijevo su ona gdje se nalazi kupatilo. Što se tiče kuhinjice, kao što rekoh, bila je opremljena kompletno suđem. Također smo imali mašinu za suđe i mikrotalasnu i toster i mnogo suđa. U suštini bili smo prezadovoljni time kakav nam je bio smještaj. Zgrada je bila jako mirna, kao i sam kvart. Imali smo podno grijanje i općenito grijanje u stanu smo stalno smanjivali jer je bilo jako toplo. Naravno da smo imali i internet i kabelsku televiziju sa nekoliko stotina kanala. U sobi, kao što vidite, nalazi se i usisivač i ogroman ormar. Mala kafe i tea stanica
također su ubacili i mali ležaj za bebe ukoliko neko dođe sa malom bebom. Ovako ovdje vidite jedan ugao, stolić i pored toga se nalazi krevet. Soba je jako komotna, možda na snimku ne izgleda, ali je tipa možda jedno 7 metara sa 4. Kao što vidite, cvijeće na stolu jer je bio i 8. mart, tako da je moj suprug kao i uvijek zato se pobrinuo. I evo, vrijeme je da ovaj video privedem kraju, tako da toliko ljudi moji što se tiče ovog uvodnog videa. Družimo se uskoro u novim videima, vama želim prekrasan ostatak dana, budite mi dobri i čujemo se uskoro. Šaljem vam veliki pozdrav, ćao!